Sve vas srdačno pozdravljam i počećemo jednom kratkom molitvom i onda poslije pjesmom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dijela naša molimo te, Gospodine, milošću svojom preteci i pomoću prati, da svaka naša molitva i radnja s Tobom počinje i da se s Tobom dovršuje po Kristu Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Sve vas srdačno pozdravljam na večerašnjem druženju ovoga projekta koji provodi Zaklada Biskup Josip Lang, psihološko, socijalno i duhovno osnaživanje hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji. Tema večerašnjeg susreta je multidisciplinarne tehnike u nadvladavanju stresa, moć vjere i duhovnosti, snaga povjerenja i ljubavi. Kao što sam naslov kaže, multidisciplinarne tehnike, zato smo uključili uz ove psihološke i duhovne koje su izrečite u naslovu, još i pomoć tjelesnog kretanja u nadvladavanju stresnih situacija i pomoć glazbe, terapeutski učinak glazbe. Imamo zato dvije profesorice, evo prva je Ivana Jukičić, koja je profesorica tjelesnog odgoja, koja će imati 10 minuta o tome, evo naslov je već tu, kako tjelesna aktivnost pomaže u nadvladavanju stresa, a poslije nje će profesorica glazbe govoriti. Evo Ivana, izvolite, onda ću na kraju, u trećem dijelu ću ja imati ovu temu koja je najavljena. Hvala Isus i Marija. Evo ovako, ja ću probati nešto malo reći o vježbanju i koji su pozitivni učinci vježbanja i kako vježbanje, tijelo vježbanjem, znači u stresnim situacijama nadvladati lakše stres. Znači, vježbanje samo po sebi nikom nije ugodno i nikom se baš ne da, jer treba uložiti malo napora, treba malo biti ustrajati u tome, odlučiti se, biti dosljedan u tome svemu, ali u konačnici isto koji u životu. Znači, ako vidimo koji su nam krajnji ciljevi, koji su nam benefiti od toga svega, onda ćemo se vjerojatno odlučiti. Isto tako, iako volimo sebe i svoje tijelo, jer nam je to isto dar, trebali bi malo pripaziti na njega i pomoći mu da normalno funkcionira u svakodnevnom životu. Sad ovako. Znači, važnost tjelesnog vježbanja za normalno funkcioniranje organizma. Što se tiče samog tjelesnog vježbanja,
Sigurno ste čuli već 100 puta, poboljšava se rad kardiovaskularnog sustava, znači bolja opskrba kisikom u krvi, bolji protok kisika, bolja tolerancija živčanog sustava na stres, dolazi do neutralizacije viška hormona, glukoze i kolesterola u stresnim situacijama, ublažavanje depresivnih stanja, razdražljivosti, na taj način sve izbacuje, znači sa vježbanjem. Razvijanje sposobnosti za opuštanje, relaksaciju i samokontrolu, porast samopoštovanja i naravno povećanje radnih sposobnosti i socijalizacije. Neke od fizioloških reakcija organizma na stres su pojačan rad srca, povećan krvni tlak, veća razina šećera u krvi, proširene zjenice, pojačan rad pluća, suživanje površinskih krvnih žila, povećana mišićna napetost i povećano izlučivanje kortizola, kojeg još nazivaju i hormon stresa. Ja mislim da je meni sad pojačan rad pluća. Ili zjenice, nešto od toga je. Znači, prevencija, važna je prevencija kod stresa. Znači, ako tijelo osposobimo za taj napor koji nas očekuje u toj nekoj situaciji, bolje ćemo reagirati, imat ćemo, znači, veću koncentraciju i, naravno, ukoliko isto tako vježbanjem poboljšamo, odnosno stabiliziramo te velike mišićne skupine, znači koje su nam stup tijela i koje nam daju određenu stabilnost. A isto tako bitna je ta hormonalna ravnoteža, jer kod stresa se isto znači izlučuje, dolazi i adrenalin, i noradrenalin, i kortizol. Recimo kod tog kortizola, on je, samo da ga nađem, on je hormon, znači naš bubrežne žljezde. I nekad je u stvari bio rezultat, javljao se, povećavao se kad su ljudi bili gladni, kad su bili u nekakvim okolnostima gdje su se morali obraniti ili sve ostalo. Pošto je sad svakodnevni stres i prisutan, znači da se taj kortizol onda luči sve više i više. A on nam služi, u principu, ako normalno radi, on nam je regulator, odnosno čuva taj naš imunološki sustav. Tako da u principu sa tjelesnim vježbanjem možemo ga regulirati, znači utrenirati, da kad dođu takve situacije da se on ne luči previše, jer on stvara onda poslije toga masne naslage i jednostavno poremećaj metabolizma ugljikohidrata i masti i skladištenje svega toga. Isto tako, znači, tjelesnom aktivnošću luči se endorfin, što se vjerojatno svi čuli, za hormon sreće, kako ga nazivaju, i dopamin koji je neurotransmitor i važan je u mentalnom zdravlju. On je motivacijski, znači pokretač, ima dobar utjecaj na san i važan je za pokrete i osjećaje. Sad, to bi u principu bilo to. A sad ćemo preći na vježbe. Sigurno vam je svima zima, pa ćemo se mi sad malo ugrijati. Znači ovako, u vježbu opuštanja i relaksaciji napravit ćemo tako da ćemo napraviti prvo kontrakciju, a nakon toga ćemo samo istegnuti. Odnosno, ako ste ako vidite, znači ovako, spustimo bradu i rukama, dvijema rukama potisnemo glavu prema dolje i pružamo otpor. Znači, rukama guramo, a glavu guramo prema rukama. I držimo. 10 sekundi. I nakon toga, s dvije ruke spustimo glavu što dalje možemo. I držimo i stežemo. Isto tako sad naprijed. Znači, podignemo bradu, držimo s dvije ruke, ja ne mogu s dvije ruke, ali s dvije ruke. Isto, znači, spuštamo, radimo otpor. Znači, glavu mi spuštamo prema dole, rukama i guramo gore. I nakon toga opet istegnemo.
pa na drugu stranu. Znači primimo glavu s jedne strane, pružamo opet otpor i nakon toga lagano spustimo na ramena i istegnemo da osjetimo u vratu istezanje. Možemo ponoviti sa drugom rukom, znači kontrakcija, opuštanje i istezanje. Odlično. Sad vježbe za ruke. Znači lijevom rukom prihvatimo desni lakat i povlačimo preko rame. I pružamo otpor. Pa opustimo i stegnemo. Druga ruka. Opustimo i stegnemo. Isto to i naprijed. Znači sad lakat vučemo na drugu stranu. I stegnemo. Druga ruka. Već nam je to plijen. Pa opustimo i stegnemo. Dobro, onda vježbe za ramena. Povlačenje desne ruke na lijevu stranu, tezanje. Znači, povlačimo ruku i radimo kontrakciju. I nakon toga pustimo malo i skroz istegnemo. Druga ruka. Pustimo i istegnemo. Vježbe za leđa. Aha, evo ovako. Znači, pretklon. Ruke su sa strane, oba dvije. I držimo. Opustimo. Stavimo dolje jednu pa drugu ruku na noge. I sklupćemo se malo. I još vježbe za noge, sad možemo ustati. Ajmo se malo ustati, pa malo raširimo noge, pa se malo naslonimo na jednu nogu skroz. I osjetimo ovaj unutarnji dio da malo opustimo i stežemo. Pa na drugu nogu. Pa se okrenemo prema prozoru. Ali ove dvije noge su nam na podu. Drugu stranu. Evo, ovo je bilo samo dobro za zagrijavanje dalje. Hvala vam na pažnji. Evo, hvala i Ivani. Ona je posebno surađuje s Patrom Cvekom, koga pozdravljam i pozivam da nam se i on sad kratko obrati prije. Pater Cvek, dođi. Pater Cvek koji je osnivač Kapi dobrote i zaklade biskup Josip Lang. 83 godine, a još uvijek hoda i posjećuje siromake i bolesnike. Evo, Pater je zaželio poslije smrti, odnosno na sprovodu, da mu se otpjeva pjesma od Medivala Mrtvi siromah, a tekst glasi: na tvoj dom Bog je svu noć kucao, a ti si spavao. Pa eto, ako umre prije nas, to ćemo mu ostvariti želje. Evo, pozdrav sve skupa, znači, kršćanski pozdrav, hvala Isus i Marija. Kako uvijek, počet ćemo i ovaj puta sa prvo i najvećom zapovedi ljubavi prema Bogu i prema bližnjem. Jer u toj zapovedi ovisi sav zakon i svi proroci, kako sam Isus kaže.
Ova zapovjed zapovjeda ljubav, milost, praštanje. Možda nam u koji puta čini nemoguće da oprostimo, nije to lako. Ali Isus, molimo u Oče našu, otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Dakle, sami smo svoju osudu rekli. Dalje. Današnje vrijeme slično je vremenu Noje, kada se kaže jelo i pilo, ženili davalo sve do dana kada je Noa uđe u lađu i dođe potop i sve unište. Biće tada kao i u vrijeme Lotovo, vrijeme kada se jelo i pilo, kuhalo i prodavalo, šalilo i gradilo, ali sada iznenada Sodome udari oganj i sumpor s neba, te ih sve unište. Isto će biti tako dugogodišnji dan, onaj dan u koji će i se pojaviti Sin čovječi. Čovjek današnjega vremena uvelike je sličan Nojinom i Lotovom životu, iako se nađe i dobri ljudi, ali to je nestatan postotak. Uglavnom današnji čovjek želi za ovaj svijet živjeti egoizma i pohlepe, misleći na pobožnost vremena, nažalost, ne mislim. Kršćanin vjernik mora živjeti zapovjed, živjeti u društvu s Bogom i bratom čovjekom. Njegov život mora biti prema konačnome cilju, prema vječnome životu. U tom zajedništvu mora neprestano rasti, jačati. U tome zajedništvu jer njegov život mora biti ispunjen ljubavom prema Bogu i prema bratu čovjeku. I po tome ćemo prepoznati kako i koliko je kršćan vjernik zaista ono što jest. Jer nije dovoljno govoriti, nego to i biti. A sve to se može i mora moliti Gospodina za milost. Milost Gospodina, milost pravoga kršćanskog vjerničkog života. Dakle, evo, ovo sve uglavnom su citati i sve iz Svetoga pisma. To nije ništa mojega, nego to je ono što je zapisano u Svetom pismu. Pa eto, ja se završavam time i eto, molim zahvalim se na par strpljivosti. Hvala vam. Evo, zahvaljujemo patru Cveku, koji još uvijek neumorno radi. Preko 50 godina je u socijalnom apostolatu. Eto, Boga je nekada još poživi puno. A mi najavljujemo sad sljedeću temu, a to je terapeutsko djelovanje glazbe. Evo, to će nam, o tome će reći nekoliko riječi. Slavica Ilić, koja sudjeluje na našim seminarima i ima i opširnija predavanja, pa vidjet ćemo kasnije, ćemo mi napraviti jedan program kad prođe ovaj, da bi imali razna druženja, pa jedno cijelo večerno možda predavanje na tu temu o glazbi, ali sad više da ih zainteresira, da požele doći. Hvala. Pozdrav svima, hvaljen Isus, ja sam Slavica. Mi se sad baš ne vidimo svi, ali Gorana, ti da klikaš.
Evo ga, utjecaj glazbe na čovjeka. Uglavnom, kada, ja ću ovako malo gledati tu i tamo, da vas sve vidim, pozdrav. Uglavnom, kada se govori o glazbi, onda mi svi mislimo šta se to ima reći. Slušam šta volim slušati, šta me brigi, šta kažu znanstvenici. Ali nije to baš tako. Dakle, idemo krenuti od jedne kratke definicije. Što je glazba? Glazba je ono u što se ja pretvaram. Evo, tak zvoni. Čujemo se mi ovako, da. Mislim, bolje ćemo se čuti ovako, ja ću vikati, može? Nešto sve zvoni od zvanja, pa evo ovako ćemo mi to. Dakle, kaže da je glazba ono u što se ja pretvaram kada ju slušam. Dakle, glazba nas pretvara u nešto dok ju slušamo, transformira nas. Sljedeći. Dakle, glazba svaka je stvorena sa ciljem. Ako idete na ratište ili u crkvu ili ovdje, svaka je napravljena s nekim ciljem. Ako je napravljena sa ciljem, onda ona taj cilj postiže. Dakle, ratnička vas podiže da ste onako domoljubno nastrojeni, ako idete u crkvu, ona vas približava Bogu. Ako smo, ne znam, na sprovodu, makar i ne poznajemo onoga kojega pokopavaju, čim krenu trube, mi smo gotovi, ja obavezno plačem za svim ljudima koji se pokopavaju zbog glazbe, ne znam, to je tako. Dakle, svaka glazba je napravljena s ciljem i ona kod vas želi isprovocirati nešto, zato je stvorena. Kad je vi slušate onako kao da vam prođe vrijeme, ali nije, ona kod vas provocira ono zbog čega je napravljena. Jedna da podigne neko vjersko iskustvo, duhovno, i druge su neke, evo recimo one orijentalne, latinoameričke, one su malo nastrojene na neku drugu stranu, tako da svaka glazba kod vas nešto provocira. Da, sad ćemo još sljedeći. Dakle, da vidimo kako glazba utječe na nas. Dakle, izravno utječe na naše mišiće, na tijelo, na mozak, na sve što mi jesmo fiziološki, ali i na emocije. Znači, posredno i neposredno. Idemo sad vidjeti što to znači. Da vidimo kako mi doživljavamo glazbu. Kada slušate klasiku, svaku glazbu, na primjer, slušate određenim dijelom tijela intenzivnije i jače. Znači, ako slušamo klasiku sa visokim nekim tonovima, sa arijama i tako dalje, čujemo je predominantno u glavi, ovdje nam odzvanja. Kad slušamo Olivera Dragojevića, nježne neke kancone, ovdje u području pluća. Međutim, kad slušamo latinoameričke i naše cajke turbo folk, donji dio stomaka predominantno. Znači, ovaj dio za poticanje seksualnosti. Samo sam htjela reći, ja baš ne mogu usporediti latinoameričku. Ja, ne treba je uspoređivati, ali dijelo je predominantno na ovo. Znate da recimo Shakira, ovo sve što radi, to je apsolutno isto što i naše cajke. Znači nema nikakve kvalitete drugčije. Osim što je na drugom jeziku, nema nikakve druge kvalitete. Znači harmonijski ista, melodijski ista, ritam je isti, pokreti tijela, čim to počne vi odmah nešto s kukovima ovamo, to je to. Dakle, turska glazba, dakle, sva ta glazba, ne kažem da je loša, dakle, ali predominantno je čujemo u jednom drugom dijelu tijela. Dalje, možemo samo na kraju pitanja ako može. Druga stvar na što djeluje, recimo, da li ste bili, sad ostavimo moždani ritam, da li ste u svadbi, bili ste u svatovima svi nekada, bučna glazba i vi pričate s nekim i uopće niste koncentrirani na glazbu, pričate s nekim, a vama noga ide i lupate ritam. Što to znači? Dakle, ta glazba direkt ide prema mišićima i grči vaše mišiće bez vašeg svjesnog znanja. Dakle, zato iskoristiti glazbu kad usisavamo, kad nešto ribamo, trčimo i tako dalje, pustiti glazbu koja će za vas odraditi pola posla. Znači, glazba grči mišiće i odradit će puno toga za vas. Zato se u teretanama sluša glazba da možete bolje to odraditi. Dakle, direkt djeluje na mišiće. Što se tiče moždanog ritma, dakle, vi znate da ste nekad u pospanom stanju, nekad ste aktivni, budni, nekad ste u maštarijama, sasvim ste u drugačijem jednom raspoloženju. Dakle, glazba, svako vaše moždano raspoloženje, kao na daljinski, klik, drugo raspoloženje, klik, drugo raspoloženje. Dakle, ako ste pospani, pustite si neku glazbu koja je živahna, ona vas automatski odmah diže, zato što poštimava vaš broj električnih valova. I tu ne treba vaša svjesna dozvola, glazba to radi sama od sebe. I može vas iz budnog stanja klik odvesti u pospano stanje, iz pospanog u budno i iz kakvog hoćete u kakvo hoćete. Zato je jako važno da kad već slušate glazbu da je koristite za ono što vam treba. Sljedeći, brzo, koliko još imamo?
Dakle, ona je daljinski za emocije. Kao da imate daljinski upravljač klik, ona vas može vratiti i asocirati u neka tužna stanja. Na primjer, čujete glazbu koju ste slušali sa svojom pokojnom prijateljicom i to vas bum baci nazad u to raspoloženje kad ste tugovali. I vi jednostavno, vaše se tijelo ponaša kao da ste vi tamo sada. Vaše tijelo ne zna jel vi to samo maštate ili ste stvarno u toj trenutku. Znači vi se asocirate, to znači potpuno uđete u to stanje. Zato je za vas moja preporuka, nemojte se asocirati i nemojte slušati glazbu koja će vas baciti u neke asocijacije iz kojih se ne znate iščupati. Lako se baciti u depresiju. Kad pogledate naše pjesme, to je sve sama tuga. On ju ostavio, ona njega, svi su se ostavili, nema niko sretan, ja ne mogu troje da skupim da su sretni bili do kraja i da je sve bilo u redu do kraja, sve neki nesretni, odbačeni, ostavljeni, prevareni, iznevjereni i ostalo. Dakle, vi kad to slušate, htjeli, ne htjeli, tužne melodije i tako dalje, vi se provocirate u jedno tužno stanje, asocirate se kompletno u jedno tužno stanje. Dakle, nemojte ići u tužno stanje ako se ne znate vratiti nazad. To je kao kad vi vašoj djeci nemojte ići tamo van na ulicu ako se ne znate vratiti kuće. Dakle, morate se znati vratiti. To su asocijacije. Druga stvar, ono što moderna glazba, pogotovo narodna glazba, radi, a to je da nekako nas potiče kroz tekst i zove nas da se otkačimo, da se napijemo, da nas baš brige, svira nešto narodno, ponašaj se prirodno. To znači radi što ti padne na pamet. Dakle, baš nas poziva direktno na nekontrolu samog sebe. Ja se kontrolirano ne kontroliram. Dakle, kad uđete u te neke turbo folk prostore gdje se to sluša, oni se kontrolirano ne kontroliraju. Znači, oni svjesno i namjerno će razbiti flašu, ruke u zrak i tako dalje. Dakle, to je sve ono na šta nas glazba, znači nemoj se kontrolirati, a to nije dobro. Znači, mi smo bića koja se kontroliraju, koji znaju šta žele, šta je za njih dobro i šta nije. Dakle, pokušajte ipak izbjegavati glazbu koja vas potiče. Mislim, nije sad da, nekad zvuči banalno, eto, oni vam kažu da se otkačite, pa vi ćete se otkačiti. Dakle, nije to na toj razini, nego upravo sljedeći slajd nam objašnjava što se događa. Nesvjesne poruke. Što su subliminarne poruke? Vi kad čujete jednu glazbu koja vas poziva, ne znam, na preljub, nećete vi sad skočiti pa napraviti preljub, mislim, nije to tako da sad banaliziramo stvari, nego vi slušate to jednom, 2 put, 3 put i vama na nesvjesnoj razini se daje dozvola i vi već kad, recimo, ste u nekoj situaciji takvoj, na neki način sebi ste dali, podsvjesno imate dozvolu, pa to se već događalo, pa već smo to čuli, pa neće biti prvi put da to neko napravi, pa dobro nije niko pao mrtav od preljuba i tako dalje, i nekako se damo dozvolu zbog tih nesvjesnih poruka. Kad su se otkrile nesvjesne poruke? Jel imamo još vremena? Koliko još? Moram se stalno paziti. Ok, vi velečasti me opomenite kad bude dosta. Što su subliminarne poruke? U Americi 60. godina, kad je išao film, dakle film je bio boom, onda svi su išli u kino, i u film su ubacili u djeliću sekunde, samo je pisalo popcorn u kokice. I samo su to izbacili, to niste mogli vi ni percipirati, to je tako kratko bilo. Međutim, znači nije to da to izgledalo kao neka črčkica, kao da se nešto, ne vidite vi baš slova. Ali su izlazili samo popcorn je izlazilo kokice i taj dan, bez da je iko riječ rekao, 60% više su prodali kokica. Niko nikom ništa nije rekao, ni kupite kokice. To nama rade u reklamama, to su nesvjesne poruke, one su tu svuda, kod nas u reklamama, u glazbi, u filmu, svuda su. Dakle, glazba ima tu nesvjesnu poruku gdje vi kad 100 puta slušate o tome da su svi tužni, nesretni, ovo i ono, vi počnete na nesvjesnoj razini očekivati da će i vaš partnerski odnos biti nesretan, počnete očekivati da ćete biti ostavljeni. I to je ono što je Isus rekao, bit će ti kako vjeruješ. Ovdje samo rade sa vjerom, dakle, u što imate povjerenje. Dakle, pogledajte koje su mi pjesme. Nesretnik sam od rođenja, pa to da slušaš 5 puta. Kako ide melodija te pjesme? Neću vam sad pjevati to. Znaju oni kako to ide. Onda od Tonija Cetinskog umirem 100 puta dnevno. Da, ili čovjek od leda. Da, evo recimo. Ima jako puno tih pjesama koje
nije sad vi ako jednom čujete da će vam nešto, ali stalno slušamo te pjesme. Stalno ove neke cece, mice, dace, cice, to su samo pjeva o tome kako će nekog ostaviti, kak je njih nekog, kak je to. Dakle, te poruke, nije da sad vi direkt ćete napraviti to isto, ali negdje u podsvjesnom imate dozvolu za sve te negativne stvari i rade kod vas vjeru i očekivanje u nešto loše. Zato, evo, neke preporuke samo za kraj. Stimulirajte sebe ujutro, ako ste pospani, ovako se dignete, ako si pustite glazbu. Dajte si truda da imate jedan folder, ja imam jedan u kompjuteru folder, sretne pjesme. To su pjesme koje mene katapultiraju radosno. Imam pjesme koje su za fizičke poslove, za trčanje, za usisavanje i to. Ja samo pjevam kad radim. Da, dakle i to je dobra motivacija. Dakle, možete se razbuditi, stimulirati, preusmjeriti se. Ako vas napadnu neka tužne emocije, sjećanja na nešto tužno, nešto što vas je prije, transformirajte se, imate sretne pjesme, klik, odmah vas to jednostavno vam transformira vaše raspoloženje. Možete se opustiti, ako ste napeti, slušajte sada ovo, svaka glazba koja je na 60 otkucaja, kad se kuca imate tamo na YouTube vam piše koliko je otkucaja u minuti, ako je manje od otkucaja srca, ona vas uspori, smiri i može vas uspavati. A nemojte piti tablete, navečer samo glazbu koja vam srce direkt poštima na sporije, na onaj otkucaj i disanje vam poštimava. Dakle, disanje i srce nasporije i zaspete. Dakle, nađite svoju glazbu za spavanje, svoju glazbu za usisavanje, svoju glazbu za trčanje, svoju sretne pjesme. Morate imati takav folder jer glazba je daljinski za vaše emocije i za vaše raspoloženje. Evo ga, hvala vam lijepa. Dođite kad bude duža. Hvala. Zahvaljujemo, Slavice, bilje nadahnuto, a evo, uvjeren sam da ste i vi slažete da bi bilo dobro organizirati za cijelu večer, to je jedno predavanje, a ovaj folder, evo, zamolit ćemo i da pošalje, pa možemo mi na web stranicu zaklade staviti sretne pjesme, pa tko želi može tamo skinuti. Samo što je to individualno, ono što je meni sretno, nekom nije, ali dobro. Dobro, evo idemo sad ovaj treći dio. Dakle, naš je pristup interdisciplinarni jer jednostavno to istina o čovjeku. Evo imamo ovdje ove dimenzije koje možete vidjeti na ekranu. To je tjelesna dimenzija kao materijalna podloga onog duhovnog. Ali silno važna, Sveti Pavao kaže, naše tijelo kao glinena posuda koja nosi dragocjeno blago, ali ako se posuda razbije, ode i to blago. To je jedinstvena cjelina duše i tijela, to je čovjek. Druga je emocionalna dimenzija, osjećaj, afekti, naš unutarnji svijet koji nas pokreće na djelovanje. Treća je društvena dimenzija, čovjek je po naravi društveno biće i normalno će se razvijati ako uspostavi dobre međuljudske odnose. Znači da nije agresivan prema drugima i da se ne boji, da ne bježi od drugih, nego da normalno komunicira. I najvažnija je duhovna dimenzija, ona otvara čovjeka prema apsolutnom, prema Bogu u konačnici. Po toj dimenziji čovjek je razumno biće, traži istinu, slobodan je i odgovoran. Vidite, to nema i u životinje, tu nadilazi čovjek u evoluciji, sva druga stvorenja. Svjestan je sebe i svjestan je također svoje nedostatnosti, nije do kraja sretan. Evo mogu, ne znam ću vas razočarati, ali to je normalno da čovjek nije do kraja sretan na ovome svijetu, jer ne može biti, jer su veći apetiti od pića i hrane koji ima, odnosno onoga što može zadovoljiti ljudsko srce. To je lijepo Preradović rekao, ljudskom srcu uvijek nešto treba, nikad poslije nije zadovoljno.
Bog nas je stvorio za sebe i tek kad lice njegovo ugledamo, duša će biti ispunjena. Ovdje na ovom svijetu to ne može. Nikoja osoba, ne znam kako bila zaljubljeni u nju, ne može do kraja ispuniti srce, jer je čežnja prevelika, preduboka, jer je za Boga smo stvoreni u konačnici, on to jedini može zadovoljiti. Eto, po toj dimenziji duhovnoj čovjek se otvara Bogu i onaj koji to ne uspije, nije najvažnije u životu ostvario. Može imati veliku karijeru, postići, ne znam, akademske stupnjeve, akademika, doktora znanosti, imati silno blago i bogatstvo i ugled, ali ako Boga nije otkrio, ako nije vjeru aktivirao, ako nema vjere, nade i ljubavi, to je promašen život. Dođe pred Boga, čeka ga vječnost, a on nije spreman, nije ni osnovnu školu završio. A vidite, zato je ovdje važno misliti dok smo u ovome svijetu na ono što nas čeka. Evo, ja volim onu sliku, možda sam je jednom ovdje ispomenuo ovim predavanjima. Dijete u majčinoj utrobi 9 mjeseci provede, sprema se za život o kojem ništa ne zna. Treba se poroditi za koju minutu, nema pojma da ima drugi svijet. Ali on je morao, dijete je moralo u majčinoj utrobi formirati sve organe da mogne živjeti čim se rodi. Evo vidite, tako i drugi svijet duhovni ovdje pored nas. Samo smrću ulazimo u njega. A on je tu, a mi imamo u sebi duh i jednu duboku čežnju za Bogom i negdje duboko uvjerenje mora biti negdje zadovoljenje te najdublje čežnje i težnje ljudskog srca. Eto, to je po toj duhovnoj dimenziji koja čovjeka čini čovjekom. I imamo još ovu nesvjesno, eto, malo prije bilo govore o te subliminalne poruke. Dakle, i mi u sebi nosimo čitavu svoju prošlost, je puno toga što uopće i ne znamo, bit će ih sad još poslije u predavanju o tome. Ali je važno imati to na pameti. Uz ovaj svijet koji mi možemo kontrolirati, za koji smo odgovorni, postoji jedan svijet prisila u nama. Postoji neki područje odakle razni vulkani mogu prodrijeti jednostavno i da nas iznenade. Dok ko na to misli, na to računa, on već lakše kontrolira to. Ako na to ne računa, živi naivno da on sve može kontrolirati, onda lakše i postaje žrtva tih potisnutih trauma. Eto, svi oni koji su bili u ratu pa doživjeli posebno teške situacije ili kasnije kroz život, ne moraju samo biti u ratu, kad smo se morali suočiti sa situacijama koje su teže od naših mogućnosti da nadvladamo taj strah. Recimo, neko mi prijeti da će me ubiti, to je užasna trauma, ili neka druga katastrofa mi prijeti. Evo vidite, taj se strah tada i muka potisne, a onda kad se toga nakupi u podsvijesti, to zna nekad eksplodirati kao vulkan. Međutim, ako na to računamo i pripremimo se i ove tehnike upotrebljavamo, ipak moći ćemo lakše smirivati to područje vlastite psihe. Evo, ovdje ćemo najprije jedan dio govoriti o pomoći sugestije i autosugestije, a onda kasnije pomoć vjere, ljubavi, duhovnosti, molitve. Sugestija je utjecanje na izazivanje određenih duševnih stanja, raspoloženja i aktivnosti. Najčešće je sugestija verbalne prirode, dakle riječima, a djeluje na nesvjesne psihičke mehanizme. A autosugestija je djelovanje vlastite osobe na sebe, dakle, da pojedinac promijeni svoje stavove, svoja ponašanja u skladu sa svojim željama, interesima i potrebama. Evo imamo jedan citat iz knjige Velike zagonetke svijeta, da vidite šta je moguće. Tragična je bila sudbina nekog transportnog radnika kojega su zabunom zatvorili u kamion hladnjača.
Kad je kamion stigao na cilj, radnik je pronađen mrtav, smrznut. Nekoliko je riječi napisao na papiriću kao svoje oproštajno pismo pred sigurnu smrt. A najtragičnije je bilo što rashladni agregat u hladnjači nije bio ukopčan, budući da je bila prazna i temperatura je bila tek nekoliko stupnjeva niža od temperature zraka. A vidite, ali u njegovoj glavi bio upaljen agregat. I kad je on shvatio ne može izaći, a nalazim se u kontejneru koji je hladnjača, gotov sam. Ja ću se ovdje smrznuti. I ujutro su ga našli smrznutoga. Nije se trebao smrznuti jer je temperatura bila, vidjeli smo, viša. Mogo je mirno, čak da je i bilo da si je probudio pozitivne misli, nadu probud, nego će se sjetiti da sam ostao. Ili jednostavno hodat ću gore, dolje, ne da, neću umrijeti, neću se smrznuti. Ali evo vidite, on je podlegao prvoj negativnoj misli, ona je započela kolo svoje i eto on je našao se mrtav ujutro smrznut. Dakle, silno je važno ne da nas zarobe negativne, pesimističke misli, jer one onda ako uhvate u emocije i podsvijesti pokrenu sile koje imaju silnu moć da se ostvare. Nasuprot toga pozitivne misli, dakle ljubav, dobrota, suosjećanje s ljudima koji pate, radovanje životu, optimistični pristup životu, u čovjeku stvaraju pozitivnu vitalnu energiju koja utječe na psihičku razinu, ali i na svaku tjelesnu stanicu. Dakle, postoji sugestija i autosugestija imaju svoju moć, nije to nikakva magija, to je prirodni zakon psihičkog života. Moć autosugestije najbolje se jača pozitivnim afirmacijama, mislima, slikama i riječima. Pozitivne misli i slike, možemo se kao reći, ubacujemo u podsvijest. Zamislimo sijača koji baca sjeme u zemlju i zamislimo kako će nakon nekoliko mjeseci niknuti biljka i donijeti plod, evo kao što vidimo ovdje. Ovo je sliku Isus upotrijebio kad je govorio o sudbini riječi Božje, kako sijač sije, pa neko sjeme padne na put, negdje na kamen, u trnje, ali neko padne u dobru zemlju i donese plod. Stručnjaci tvrde da je dovoljno 20-ak dana sebi sugerirati neku pozitivnu misao da bi se osjetio njezin učinak. Važno je ustrajati, eto, 3 tjedna u jednoj misli pozitivno i ona ima učinka. Dakle, evo, misli pozitivno i afirmativno. Glavno je pravilo da se misao odlučno, jasno i pravilno formulira, da uvijek bude afirmativna i pozitivna, bez negativnih riječi i pojmova. Možete početi sa nekoliko ponavljanja ujutro i navečer, treba biti u tihoj prostoriji, smireni i opušteni. Najbolje je to raditi ujutro, odmah nakon buđenja ili navečer prije spavanja, jer tada je podsvijest najbliža svijesti, pa se na nju može djelovati. Slika govori više od riječi, zato je važno sebe slikama na neki način bombardirati. Moć sugestije je djelotvorna u onoj mjeri u kojoj svoju poruku uspijemo pretvoriti u jasnu sliku, odnosno razumljiv slikovit dojam. Naša podsvijest najbolje razumije govor slika, predodžbi, priča, a i sama se tako izražava. Isus je tajne kraljevstva Božjega izražavao u slikama i pričama, da ih svi mogu razumjeti i lakše zapamtiti. Kako je lijepo govorio, kraljevstvo je Božje kao mreža bačena u more, zahvati mnoštvo riba. Odmah ljudi imaju sliku pred sobom i lakše zapamtiti. Dakle, navečer prije spavanja, dobro je duboko udahnuti i izdahnuti nekoliko puta, zamisliti kako se duboko u meni otvara svijet emocija, podsvijest i tada ponavljati u sebi, recimo jednu lijepu izreku Svetog Pavla, posebno za one koji imaju osjećaj manje vrijednosti i nemoći, sve mogu u onome koji me jača. To je prvo riječ Božja, ona u sebi ima moć, ili riječ Božja, a onda i djeluje iz
psihološka sva tehnika uvjeravanja, kad je to jasno i u to vjerujem i to ponavljam, to se ureže jednostavno u našu psihu. Eto, onaj koji nas jača, to je Duh Sveti. To nije tehnika New Age-a, to je Bog stoji iza ove riječi. Sveti Pavle, on je nadahnut Duhom Svetim. Kad je rekao sve mogu onome koji me jača, znači i mi možemo. Naravno, treba imati tu vjeru. Evo, uspješnost i moć sugestije i autosugestije ovisi o jasnoj predodžbi. Mora nam biti jasna slika, snažna slika, jakim emocijama, o ponavljanju, o vlastitom uvjerenju, jasnoj formulaciji onoga što želimo usvojiti. Zatim jakim riječima, evo ove su jake riječi, sve mogu onome koji me jača. Osobnosti onoga koji sugerira, njegovoj unutarnjoj sigurnosti da djelujemo na druge i moramo biti sami uvjereni u to. U snažnoj i sukladnoj neverbalnoj komunikaciji, znači da i neverbalno tijelom pratim ono što govorim. Zatim ovisi o sadržaju sugestije te o osobnosti onoga kome je upućena sugestija. Međutim, ipak moramo biti razumni i sad se razlikamo od New Age. Oni idu da je sugestija je svemoćna. To je ipak iluzija, nije svemoćna. Vidjet ćemo, vjera ima svemoć, a sugestija ima moć. Na naravnoj razini mi smo ipak ograničeni svojom prošlošću, svojim potisnutim konfliktima, svojim svjesnim i nesvjesnim strahovima. Sve ono što u sebi nosimo i što jesmo utječe na moć sugestije. Moć sugestije je ograničena jer je i moć naravne vjere naše ograničena. Čovjek nije Bog, on nije svemoćan. Moć sugestije se očituje kako u pozitivnom, tako i u negativnom sadržaju. Vidite, uz placebo postoji takozvani nocebo efekt, da negativne misli proizvode učinak negativni. Tko stvori u sebi sliku uspješne osobe i to sebi često sugerira i poduzima sve što može da se to i ostvari, za očekivati je da će uz rad to i postati. Tko ima jak osjećaj manje vrijednosti i najčešće razmišlja o tome kako će doživljavati neuspjeh, to će mu se najvjerojatnije dogoditi. Kao što je onaj u kontejneru računo, gotov sam, ja ću se smrznuti. Eto, ako nas zarobe negativne misli i uhvate svoje kolo, treba im se što prije u vodu prijeti. Evo da ga ovo svjesno i nesvjesno imam ovdje i ovu sliku, vidite. Mogućnost prihvaćanja sugestivnog djelovanja na sebe i druge osobe temelji se na postojanju psihičke strukture koju nazivamo nesvjesno, na koje se može djelovati pozitivnim ili negativnim mislima, slikama, predodžbama i stavovima. Vidite, ovdje je prema ovoj slici iznad površine mora ili jezera jedan dio leda, a daleko je jači onaj dolje. I kažu da je to uništilo Titanika. Kad je onaj kapetan vidio led, možemo mi to proći, ovaj brod ne uništiti, ali nije računao na podzemne led, podvodni led koji ga je onda uništio. Gospodariti podsvjesnim ne znači samo poznavati uzroke traumatskog stanja, nego također i osloboditi velik dio svojih želja, kreativnosti, spontanosti, bez kojih bi život bio monoton. Mi nismo ni svjesni koliko je zarobljeni pozitivni mogućnosti u nama u podsvijesti koje treba osloboditi. Doći u zdravi kontakt sa nesvjesnim znači povećati stupanj slobode i kreativnosti. U sugestiji i autosugestiji u kontakt sa nesvjesnim dolazi se preko jakih slika, bez pogovornih uvjerenja koja se moraju često ponavljati. Poznata je činjenica da sretne i optimistične osobe imaju jači imunitet, manje obolijevaju i brže se oporavljaju od bolesti. Iz tih podataka laici izvlače banalan i neprimjenljiv zaključak, pacijent treba samo postati sretan i optimističan, pa će i liječenje biti uspješnije.
Nažalost, ni raspoloženje ni imunitet nisu pod voljnom kontrolom pojedinca, pa čovjek ne može snagom odluke postati optimističan i otporan na bolesti. Bilo bi drsko i nehumano optužiti pacijenta da je sam kriv što se razbolio i što ne uspijeva ozdraviti, zbog toga što nije odlučio biti zdrav i otporan. Svako bi normalno htio. Kad bi te osobine čovjeku bile na raspolaganju, nema dvojbe da bi ih baš svatko odlučio posjedovati. No, u mozgu ipak postoji mehanizam koji jača imunitet i pospješuje oporavak. Evo već spomenuti placebo, on nije u domeni volje nego vjere. Vidite, prelazimo na još jednu veću kategoriju mogućnosti čovjekove, a to je vjera. U medicini je poznat placebo efekt. Biološke prirode, posve realan i mjerljiv, ali nije u domeni volje nego vjere. Djeluje otprilike ovako: ako pacijentu date kocku šećera ili neku drugu neaktivnu tvar, a kažete mu da ste mu dali lijek, postoji do 30 do 40% izgleda da će mu se poboljšati zdravstveno stanje, barem kada su posrijedi simptomi. Rezultati jedne studije objavljene u American Journal of Psychiatry pokazali su da pacijentima s teškom depresijom placebo izaziva slične promjene u moždanoj aktivnosti kao i antidepresivi. Evo, dakle, ako je netko podložan, može si pomoći jednako kao i tabletama. Placebo efekt djeluje samo onda ako pacijentu uspijete uliti vjeru koja će dalje raditi svoje i donositi pozitivne učinke. Vidite, nema bez vjere i na ovoj naravnoj razini i na nadnaravnoj. Osobe koje su više sklone racionaliziranju, sumnjičenju, traženju stvarnih razloga za uspješno djelovanje lijeka nisu podložne pozitivnom učinku placeba. Takve su osobe imunije na puku sugestiju jer su sumnjičave te vjeruju isključivo u ono što mogu vidjeti, opipati, racionalno dokazati. Kao Toma apostol što je rekao učenicima: neću vjerovati dok ne dodirnem rane gdje je bili čavli. Pričajte vi priče nekom drugom, ja u to ne vjerujem. I onda Isus mora intervenirati, pa on rekao: dođi, ne vjerujem Toma, i stavi ruku. Ali je tada dao pouku: blago onima koji ne vide, a vjeruju. Tu je snaga vjere. Ne moram vidjeti, ali u dubini naslučuju, to je istina. Djelotvornost sugestije i autosugestije se temelji na naravnoj sposobnosti čovjekova uma da djeluje na mozak kako bi on pokrenuo pozitivne procese u organizmu i poboljšao cjelokupno tjelesno i duševno zdravlje. Ja moram biti gospodar u svojoj kući. Vidite, to je važno. Malo je ljudi gospodari u svojoj kući, da ostvaruje se ono što oni hoće, nego ove sile u podsvijesti, jaki nagoni, neuredne strasti ponesu osobu i on je tu kao rob u svojoj kući. Duh zapovijeda mozgu. Svi ovi procesi sugestije, autosugestije događaju se u mozgu, posebno u emocionalnom dijelu mozga. Međutim, naš je duh izvan. On je povezan s mozgom, ali on nije podložan njemu. On odlučuje šta će mozak raditi, koju ću ja misao imati, to ja odlučujem u slobodi. To mi ne može mozak nametnuti, iako imaju sile koje to hoće, ali ja mogu izaći iz toga. Slobodna volja, po tome je čovjek. Dakle, ja mogu i svom mozgu zapovjediti o čemu ćemo razmišljati. Sada idemo na prijelaz. Moć sugestije i svemoć vjere. Vidite, ovaj naslov je važan. Moć sugestije, ima moć. Silnu moć ima sugestija i autosugestija. Ali vjera ima svemoć. To je ključno. Za razliku od privremenog uklanjanja simptoma neke psihosomatske bolesti koje se može postići sugestijom, istinsko i trajno ozdravljenje događa se vjerom u svemogućega Boga koji iznutra mijenja čovjeka i otvara mu neslučene
horizonte slobode i novog života. Kod sugestije se traži bezgranično povjerenje u čovjeka koji nam nešto sugerira, a kad je u pitanju čudesna svemoć vjere, onda se traži temeljno povjerenje u Boga i njegovu ljubav, te spremnost da priznamo istinu o sebi, da se spustimo u svoju nemoć, da se tamo susretnemo sa svojim ranama i potisnutom tjeskobom kako bi nas Bog iscijelio. I to ovdje susret sa nekim ko sve može. Sve je moguće onome koji vjeruje. Za razliku od sugestije i autosugestije koje imaju ograničenu i privremenu moć, prava vjera otvara neograničene mogućnosti čovjeku koji svoju nadu stavi u svemogućeg i dobrog Boga. Sve je moguće onome koji vjeruje, kaže Isus. Jer tu je sad na djelu Bog stupa, koji je po svojoj naravi svemoćan. Ono što kaže mora odmah biti. Mi to ne možemo, ali možemo vjerom ući u taj Božji svijet u kojem onda Bog postaje čudesno. Dakle, vjerom ulazimo u Božji svijet svemoći. Snaga vjere nadilazi moć sugestije i autosugestije, jer se u činu vjere aktiviraju sve čovjekove sposobnosti. Njegov razum i srce, misli i emocije, tako da čitav čovjek vjeruje. Sveti Pavao kaže, srcem se vjeruje u smislu onoga jedinstva dubokog središta čovjeka, ali u vjeru uključeno sve, i razum, i osjećaj, intuicija, i emocije. Vjera je temeljna krepost kojom dopuštamo Bogu da bude velik u našem životu, u našem mišljenju i našem djelovanju. Vjera je kao nadnaravni koji nas smješten ponad prirodne moći duše osposobljava da mislimo kao što Bog misli. Ne samo o samom sebi, nego također o svemu sa čime se susrećemo. Zato vjerovati znači usklađivati svoju misao s njegovom mišlju i poistovjećivati se s njime. Vidite, to je pravi vjernik koji promatra svijet, ne kao što ovaj svijet gleda, nego u duhu Božjemu, iz Božje perspektive. To je vjernik. U Isusovu smislu vjerovati, grčki pisteuo, znači vjerovati u sebe, vjerovati u svijet, vjerovati u drugi i vjerovati u posve drugoga Boga. Znači biti otvoren za nemoguće. Evo, to je nemoguće povezano s Božjom ljubavlju koja pomiče granice dobra i mogućega. Vjeri je sve moguće. Moć sugestije djeluje u okvirima onoga što je čovjeku moguće, dok je prava vjera u vezi s onim što je s druge strane mogućega. Zato se može reći kako je ona povezana sa svim mogućnostima. I sad kad smo bili na grobovima svojih ovih dana, u duši je sigurno se aktivirala i želja i nada i vjera. Nije to počivalište zauvijek nestalih, nego privremeni boravak njihovih tjelesa, a duše su već sad žive. Bogu je moguće, Bogu ništa nije nemoguće. On ima moć iz smrti raspadlo tijelo opet oživjeti. I on će to i učiniti. Vjera seže svojom snagom prema tome i s onu stranu granica smrti. Istinska je vjera moć u nemoći. Evo jedna lijepa definicija vjere. Moć u nemoći. S pravom smijemo reći da vjerovati znači prekoračivati granice običnog i mogućega. Prekoračivati svijet pojavnoga i ulaziti u Božji svijet, u svijet njegove vladavine, a to znači u svijet bezgranične Božje moći i savršene ljubavi. Evo, u tom smislu mi možemo vjerovati tako jer smo po naravi duhovna bića. Bog nas je tako stvorio sa besmrtnim duhom. Duhovnost je dakle sposobnost osobe da se otvori svijetu vrednota, moralnim, religijskim principima, da se otvori Bogu.
Imamo puno studija koji govore da iz teških situacija bez Boga se ne može izaći. Imam ovdje jednu studiju od 75. kaže što je netko religiozniji, to prije posjeduje dobru kontrolu svojih emocija kao što je ljutnja, bijes, agresivnost. Zablokirana, dakle neizražena, neaktivirana duhovna dimenzija koju svi mi imamo, ali ako je zakržljala, onda ona rađa mnoge probleme i psihosomatske naravi. Padom duhovnosti, odnosno religiozne prakse, neuroze su se povećale, rekao je Jung. A to znači da će se aktiviranjem duhovne dimenzije u čovjeku i neuroze i depresivna stanja smanjiti. I mnogobrojna istraživanja su to potvrdila. Idemo sad korak dalje. Duhovni život u kršćanskoj tradiciji to je djelovanje Duha Svetog u duši. To je više nego ono samo otvorenost po naravi. Ovdje je dopuštanje Duhu Svetom da djeluje u meni. A Duh Sveti unosi u dušu mir, ljubav, radost, sigurnost, samopouzdanje. Duhovnu dimenziju osobe najviše ugrožava svjesno i slobodno donesena odluka protiv ljubavi, protiv dobra, protiv Boga i čovjeka, to je grijeh. Zato je grijeh jedino zlo. Duhovan čovjek djeluje razumno, odgovorno i pravedno. Poštuje drugoga, voli Boga i bližnjega. To je temeljna karakteristika duhovnog čovjeka. Preko ili kroz duhovnog čovjeka djeluje Duh Sveti. Viktor Frankl je bio uvjeren da fizičke i psihičke strahote koncentracijskih logora nisu nadvladavali fizički tijelom samo jaki i izdržljivi, nego jaki duhom koji su imali vjeru i pouzdanje u Boga da će on zadnju riječ izreći nad poviješću. Vjera je dakle odgovor čovjeka na Božju ponudu ljubavi. Vjerovati znači gledati na život i svijet Božjim očima, onako kako Bog gleda. Zato je za nas važno nešto misle neke udruge ili razni lobiji koji šire ideje koje su neprihvatljive za našu kršćansku vjeru. Mi na to gledamo kako nas Bog uči i vodi po Duhu Svetom. To je pravi, jedino se vjerom pravo vidi, jer vjera vidi dubinu, kaže Pavo, ovo vidljivo je prolazno, nevidljivo je vječno. I Duh Sveti nam pomaže da vidimo u vidljivom ono nevidljivo. Evo i ovo jedna slika frata spava. Hoće reći da u svima nama možda drijema ili spava veliki vjernik. Možemo biti još veći vjernici, ali treba u sebe uvjeriti u to i raditi na tome da ga se aktivira i probudi. Suprotnost vjeri nije toliko nevjera koliko strah. Tko nema vjere lakše postaje žrtva iracionalnih strahova. Tko ima pravu vjeru lakše podnosi bilo koji strah. Odnosno lakše i brže se oslobađa tjeskobe straha, budući da se svojom vjerom otvara čudesnom djelovanju milosti Božje i spasonosnom učinku ubavi njegove. Ljudski duh čezne za Bogom po svojoj naravi. Kad mu se to onemogući, odnosno kad se osoba svjesno zatvori Bogu, kad ga zaniječe ili proklinje, onda je osoba u totalnom mraku, jer bez Boga ne može otkriti pravi smisao svog života. Ako ne izađe iz svoje tame, ako se ne otvori istini Božjoj svemoćnoj ljubavi, osoba će ostati zarobljena u svom grijehu i na taj način srljati u vječnu propast. Evo, vjera pomaže u prevenciji zdravlja. Zašto? Jer pomaže nam da živimo razborito, da čuvamo svoje zdravlje, kako bi mogli ostvariti plan Božji. Poznato je da mnoge bolesti dolaze upravo zato zbog nerazboritog načina življenja. Većina bolesti nastaje kad se udaljimo od Božjih zakona kao opomena i poticaj da nešto moramo mijenjati u svom odnosu prema sebi. Međutim, nije to jedini uzrok. Bog i dopusti neke bolesti ljudima koji su jako dobri, koji nije bolest posljedica grijeha.
Jest ako nerazborito živimo, sami sve crvamo bolest, ali ima i bolesti koji Bog dopusti da nas pročisti. Evo, možda ste ili čuli ste, a možda i čitali pisma majke Terezije. Ona je pred smrt imala kao najtežu depresiju. Ima li uopće Boga, pitala se. Onako koja je tisuće i tisuće djece i gubavaca spašavala u ime Boga i ljubavi prema Bogu. Ali da Bog joj je želio je još tako suobličiti Kristu na križu, da ima u njoj povjerenja. To su velike duše koje Bog tako iskušava. To obični smrtnici, mi nemamo taj privilegij da nas Bog tako iskuša kao nju, da sve dala Bogu, a u duši tama, nema Boga uopće. Ima li moj život promašan? To je nju mučilo pred smrt. Ali ipak umire, Bože, ne bude volja tvoja u toj tami. Ona je rekla, ja ću imat tamu, ali će Bog preko mene svjetlo paliti dušama. I tako je bilo. Koliki su o njezinoj milosti progledali, ona sama u tami živjela. Prema tome trebamo i tako gledati na nevolje, muke, tjeskobe. Bog ima povjerenja u tebe i prihvati, sjedini svoju patnju s Kristom i spašavaj svijet. Ili proklinji Boga i sebe i drugoga. To je alternativa. Trebamo se truditi da izađemo iz bolesti i posjećivati liječnike i psihijatre i sve, ali ima stvari gdje niko više ne može pomoći, nikakav lijek ni liječnik. Bog ti daje priliku da dozriješ do kraja. I zato eutanazija je neprihvatljiva, jer je to dragocjeno vrijeme da duša iskoristi još ovo vrijeme koje je ostalo da dođe k sebi, da kroz patnju se pročisti i bude spremna za odluku za Boga. Ovo je bilo kao nedonošće ubit na neki način. Još nije počeo normalno živjeti. I prema ozbiljnim teolozima najveće stvari se događaju u času prirodne smrti, kad duša postane svjesna i slobodna kao nikad u životu i onda se odluči za ili protiv Boga. Ne smije se taj moment ubrzavati ili isključivati. Treba ublažavati bol ljudima, to je istina. I ne treba i također održavati na životu nemogućim ili kompliciranim načinima, to isto stoji, ali se ne smije aktivno život oduzeti. Makar i osoba to traži, ona je u stanju zbunjenosti i muke, ali treba kroz tu muku se dozrijevati i duša se čisti i postaje sposobna prići u slavu Božju. To su dragocjeni trenuci. Mi svojom patnjom nadopunjavamo što nedostaje patnjama Kristovi, kaže Sveto pismo. Znači, Bog želi i nas uključiti u svoju žrtvu spasenja svijeta. I to je smisao patnje i starosti. Mi najviše činimo i za svoje spasenje i za spasenje svijeta kad smo nemoćni, prikovani uz krevet, invalidi, ništa ne mogu, samo trpjeti, najviše tada činiš. Ako imaš vjere i ljubavi, vjere da je žrtva Kristova spasila svijet i da ti svojom žrtvom s Kristom se sjedinjuješ, kao i on kad je bio na križu, više nije mogao ništa, a tada je spasio svijet. Nekad je propovijedao, nego žrtvom, prolijevanjem krvi, nemoću svojom spasio svijet. Evo tako i mi kad smo u patnji, nemoći, tjeskobi, to su dragocjeni trenuci, privilegirani. Ali to je pogled vjere, a vjera jedino vidi pravo. Eto, nije kad čovjek dođe u muku, nije lako, zato se treba prije pripremiti, moliti, kad dođe onda aktivirati u sebi tu svijest. Ja sam zapravo privilegiran, Bog me izabrao. Sjetimo se majke Terezije, koliko je dobra učinila, čovjek bi rekli Bog je kažnjava, ne kažnjava, nagrađuje tom tjeskobom koju je proživljavala prije smrti. Vidite, to je jedan novi pogled, ali to je jedini ispravni pogled.
Evo ovdje imam još jedan citat Huxleya, jednog filozofa, koji kaže: trećina manje ili više sve patnje koju osoba kakvom se smatra mora podnijeti je neizbježna. To je normalno, svi imamo muke i treba prihvatiti. Ali on kaže 2/3 patnje naš su vlastiti proizvod. Znači mi smo odgovorni, ali eto jedan dio nismo. U liječenju bolesti vjera nam pomaže tako što nas uvjeri da u svojoj patnji nismo osamljeni, nego da ima netko tko zna kako mi patimo. Papa Ivan 23. sveti sad znao je govoriti: Bog zna da sam sada ovdje i kako mi je, i to mi je dovoljno. Bog zna i da mi je teško i muka, on mi može pomoći, a ne pomaže mi. Znači, on ima povjerenja u mene da ja to izdržim. Čovjek koji vjeruje nikad ne može biti bespomoćan pred bilo kojim izazovom, pa tako ni pred bolešću, budući da po vjeri ulazi u Božju svemoć, a Bogu ništa nije nemoguće. Pa čak i onda kad osoba mora izgubiti vlastiti život, vjera nije nemoćna, nego nas uvjerava da ćemo i dalje živjeti. Evo, Sirah u Bibliji kaže: sine moj, u bolesti ne budi potišten, već se Bogu moli jer on zdravlje daje. Molitva je svemoćno sredstvo kojim čovjek može postići sve što zaželi ukoliko pritom ima jaku vjeru. Sve je naime moguće onome koji vjeruje. Molite i dobit ćete, kaže Isus. Molitva kao psihoterapeutsko sredstvo pomaže tako što omogućuje osobi da u atmosferi bezuvjetnog prihvaćanja s Božje strane izrekne Bogu svoju muku i sve ono što je tišti u duši. Molitva zbilja je terapeutsko sredstvo kad je praćena jakom vjerom. To je vapaj duše Bogu koji nas sigurno čuje, a taj Bog nije neki svemoćno biće daleko od ljudi. To je moj otac, kaže Isus. Zašto ste zabrinuti tjeskovni? Otac vaš nebeski se brine za ptice i travu, kako neće za vas. Vidite, takva silna, jaka vjera pomaže i u velikim nevoljama, da znam, nisam sam. Bog zna kako mi je i to mi je dosta. On će u pravo vrijeme intervenirati. U vjeri se osoba otvara Bogu i tako svoju nemoć zamjenjuje Božjom svemoću. U vjeri je naime sve moguće, jer Bogu ništa nije nemoguće. Sila koja pobjeđuje svijet i sve strahove jest vjera naša, kaže sveti Ivan Apostol. Evo ovdje imamo još, ali to ćemo za drugi puta ostaviti, a mi ćemo sad na koncu prijeći još na ovu meditaciju, od prije toga jednu pjesmu. Sve
Evo, kao što smo čuli ove prekrasne riječi, samo ljubav Božja može upaliti u nama svjetlo, donijeti zdravlje i duši i tijelu. Pa ćemo evo u ovom zadnjem dijelu ovog našeg druženja posvetiti upravo toj meditaciji. Tako lijepo sjednite da se ne mičete u vrijeme. Dobro je zatvoriti oči, da se što bolje skoncentriramo. 3 puta ćemo duboko udahnuti i izdahnuti da se opustimo. Ono što je bitno u svakoj molitvi, to je doživljaj Božje nazočnosti. Treba aktivirati svoju vjeru. Bog kao duh je svuda prisutan, ali pa da možemo ovdje imati struju, ako ne imamo aparata nećemo osjetiti da je struja. Evo tako mi se uključujemo sad u tu istinu. Bog, svemogući stvoritelj neba i zemlje, ovdje je kao moj otac. On mi je silno blizu, bliže meni nego ja sam sebi, kaže sveti Augustin. On je u dubini moga bića. On je moj otac. Evo, zamislimo sada sebi sliku kako otac ili majka drže dijete u rukama ili otac na ramenima. Evo sebe tu zamislite kako Bog drži u naručju. Evo dok i probajmo tu sliku duboko u dušu utisnuti, a tu će nam pomoći i glazba bliže, o Bože moj, i doživljavati, a ako nam je nekako Bog daleko, onda izrecimo vapaje duše, Bože daj da osjetim Tvoju blizinu.
sebe doživljavam u Božjem naručju i osjećam jednu sigurnost. Ono što mi Bog sad poručuje, to je ono što je već On govorio i u Starom i u Novom Zavjetu. Ne boj se, ja sam s tobom. Evo, probajmo to zbilja čuti iz Božjih usta. Ne boj se, ja sam s tobom. Ja znam kako ti je, ja sam uvijek s tobom. Probudimo u sebi osjećaj sigurnosti i radosti što sam u Božjim rukama. Psalmista kaže da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Moj Bog je uvijek sa mnom. I to kao dobri otac koji me štiti, jedna nevidljiva ruka je uvijek uza mene. Evo tom našem Otcu Nebeskom koji nas je stvorio, koji nam je pripravio mjesto u svom kraljevstvu i gdje nas očekuje, izmolit ćemo zajedno molitvu koju nas je Isus naučio. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Mi vjerujemo u presveto trojstvo, Bogu koga vjerujemo je Otac, Sin i Duh Sveti. Evo sad ćemo jedno vrijeme doživljavati nazočnog Isusa Krista ovdje među nama. On je sam rekao, gdje se dvoje ili troje skupe u moje ime, ja sam tamo s njima. Evo, mi smo se u njegovo ime skupili ovdje večeras. I on je tu, evo, zatvorit ćemo oči i zamisliti, evo, može i ovaj lik koji vidimo na ekranima, to istorijskog platna, najvjerodostojnije lice Isusa Krista. On je ovdje živ, uskrsli, kao što se učenicima ukazao kroz zatvorena vrata. Njegovo tijelo uskrslo je, nije podložno ovim zakonima, nego zakonima Božjim. On može što hoće. Evo, on je ovdje najbolje, neka svatko zamisli ispred sebe taj prekrasni lik Sina Božjega, Isusa Krista koji je umro za me na križu, da ja ne propadnem, nego da imam život vječni. Sveti Pavao kaže, on je sebe predao za me. Da on to nije učinio, ja bi u paklu završio u prokletstvu kroz čitavu vječnost. Ali on me pomirio s Bogom, iskrvario na križu da ja budem sretan kroz vijeke vjekova. Evo, taj Isus je sada predano i govori ono što je i govorio dok je bio na zemlji u tjelesnom živom obliku. Govorio je, dođite k meni svi umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Evo, isto to sad ponavljam svima nama. Dođite k meni umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Pa sjetimo se ono što nas trenutno najviše opterećuje. Muke, tjeskobe, bolesti, psihičke, tjelesne, psihosomatske, probleme u obitelji, problemi financijske naravi na poslu, među ljudskim odnosima.
Evo sve što nas na bilo koji način opterećuje, stavimo u Isusove ruke. On je predavno ispružio svoje ruke, na kojim se još vide znaci čavala, ali to je sad proslavljeno tijelo. I govori mi, dođite svi umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. I kako stavljamo svoje probleme, muke, nevolje u Isusove ruke, doživimo jedno u duši veliko olakšanje. Dali smo onome koji može promijeniti naše teško stanje i onome koji nas neizmjerno voli, njemu prepuštamo ono što mi ne možemo riješiti, u dubokoj vjeri da će učiniti ono što je za nas najbolje. Evo, Isus je uzeo na se naše boli, njegove nas rane iscijeliše, a mi živimo u vjeri da će on to sve okrenuti na naše dobro. Onda kad je to za nas, kad to bude za nas najbolje. A mi ćemo mu se zahvaliti jednom pjesmom, možda Isuse volim te ili Kriste u tvoje ime, Kriste budi naša rada. I završavamo još kraću meditacijom o Duhu Svetome. Duh je sveti naš branitelj, tješitelj i iscijelitelj. On djeluje sada od Isusovog zažašća na nebu do sudnjeg dana. Kaže Isus, neću vas ostaviti siročad, poslaću vam Duha branitelja i tješitelja. Evo, to je snaga koja u nama djeluje, snaga Božja, Bog sam. Kaže Pavao, sve mogu u onome koji me jača. Evo, taj koji nas jača je Duh Sveti. Nema jače sile. Sve sotonske i sile zloće i svi ljudi i sotonisti koji bi željeli mi naškoditi, ništa mi ne mogu. U meni je, kaže Sveti Ivan, jači onaj koji je u meni od onog koji je u svijetu.
Evo, posvijestimo sebi, primili smo Duha Svetog kad smo se krstili u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zatim u sakramentu potvrde koje je primio je darove Duha Svetoga. Svaki put kad se molimo Bogu, on nam jača u nama nazočnost Duha Svetoga. Mi imamo silnu moć da Sotona, đavoli moraju drhtati pred osobom koja vjeruje u silnu moć Duha Svetoga. To su riječi Svetog pisma, jači onaj koji je u vama od onog koji je u svijetu. Mi Bogu pripadamo, mi smo djeca Božja. Isus kaže, Duha Svetog šalje svojima, onima koji mu vjeruju. Oni su zaštićeni od duha tame, duha zla i od svih vračeva i magova ovog svijeta. Ništa mi ne mogu. Mene štiti Duh Sveti, treća božanska osoba. Evo, probajmo se zbilja obnoviti u svoj vjeri duboko u mene. Mene štiti Božja snaga, Duh Sveti. Evo, a da bi Duh Sveti bio u duši, treba imati čisto srce i jaku vjeru. Zato ako nas grijeh gdje kad zarobi, treba se što prije pokajati, ispovjediti, jer teški grijeh tjera Duha Svetog iz duše. Evo, kad se otvorimo Duhu, on u nama djeluje i imamo vjeru po kojoj on može biti moćan u našem životu. Pa evo, završit ćemo jednom pjesmom Duha